Novo nezadovoljstvo rudara u federaciji pokazuje nestrpljivost da se njihov standard poboljša i što prije izjednači sa radnicima elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Rudari se žale na loše uvjete rada i mala primanja, dok iz resornog ministarstva i elektroprivrede ističu kako rudari imaju plaće preko 1000 maraka. Istražili smo u stvari kako i u kakvim uvjetima rade federalni rudari. Trenutno se nalazimo oko 100 metara pod zemljom, otprilike na pola puta do jame Kamenice u rudniku Breza. Krenuli smo da vidimo kako izgleda život jednog rudara. Hiljadu i 100 maraka je moja plata, radim subote, nedlje, radim treću, radim drugu, radim prvu smjenu. Znači, ako se u vladi, ako misli da mi imamo veliku platu, slobodno bujrom nek dođu, nek pogledaju. Ručno se radi, nema ovo, evo ovo malo mašine, ona je 30. godina. Ja vidim koji to ima auto u vladu da je 30 godina da ga voza onaj ministar. Nema teorije, ovo je 30 godina i to održavamo, čupamo, čuvamo. To je taj teški život. Aziz i Jasmin već 30 godina zarađuju kruh u rudniku Breza. Kako kažu, dovoljno je vidjeti radna mjesta da bi znali kako ga je zaraditi. Ja znam kad sam donosio kući 100 maraka, vjerujte, dvoje djece, jedno ide u srednju, jedno ide u osnovnu, nemate mu dati pola marke u školu, a kamo li šta drugo. Ja ne kažem, jest ono se poboljšalo. Međutim, naš hljeb je ne sa 7 kora, nego sa 70 kora, vjerujte. U isto vrijeme direktori imaju iznimno visoka primanja. Što se tiče ulaganja, ne odstupa se samo od osnovnog. To je tačno. Direktori rudnika imaju preko 3000 maraka platu. Zahvaljujući ovom jednom uspješnom poslovanju tokom ove godine, mi smo uspjeli da normalno, znači, ulažemo u održavanje osnovnih sredstava, znači redovne nabavke svih repromaterijala i održavanje stalnih sredstava koje imamo u ovom momentu. Ostala su ulaganja definirana odnosima sa koncernom, a do sada je realiziran samo jedan ugovor od oko 200.000 maraka. A vlastitim sredstvima uprava rudnika uspjela je realizirati sustav praćenja opasnih materija u rudniku, što je jedno od ulaganja u humanizaciju radnih mjesta u rudniku Breza.